говорите, YouTube канал Азантит, добрый шоу, unboxing видео от Dragon Wellness Controller за PlayStation 4. Još jedan gdje, hajde. Hajde, čekaj, hajde. I još jedan, hajde. I još jedan, hajde na njegu. To je to, nema šta on radi, jao, svijetu, još se godine video, gdje je prijatelj, like, subscribe na kanal, čao!